Zdravo, zdravo, dragi moj. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Ne boj se da ćeš nekoga izgubiti. Nećeš izgubiti onoga koji ti treba u životu. Izgubljeni su oni koji su ti poslani po iskustvo. Ostaju oni koji ti sudbina pošalji. Nastavljeno je bez obzira na odlazak. Da li je moguće živjeti i doživjeti beskrajna iskušenja? Bez povjerenja. Bez razumijevanja. Jaman će se smiriti, vrijeme liječi i uči. Sigurno u trećoj sezoni. Jusuf je izgubio sve u ovom životu. Ostala mu je samo jedna bliska osoba, Ujak. Veliki pozdrav.